Pričati o Novom Vinodolskom danas znači pričati o drevnom gradu s velikim mogućnostima. U zaleđu polja, vinogradi i bogatstvo šuma, ispred plava njiva, a u sredini grad što onima koji ga nastanjuju, kao i onima koji u njega dolaze u potrazi za odmorom, nudi smještaj s puno zvjezdica. Jedni od potonjih su i Mikovci, koji će 55. rođendan festivala slaviti u Novom Vinodolskom, točno 20. lipnja. 10 godina prošlo je otkad su se posljednji put družili dva čuvara tradicija, to su Novi Vinodolski i Festival melodije Istre i Kvarnera. Zato je najbolja prilika gradonačelnika Novoga, Velimira Piškulića, pitati kako teku pripreme za ovogodišnju Novljansko-Mikovsku noć. Drago mi je da se nakon 10 let vraćamo melodijama Istre i Kvarnera, pa onog momenta kad smo dogovorili suradnju Novi Vinodolski grad, Crkvenica i Mik, krenuli su pripreme su u punom jeku, premda je još prilično do Mika, ali evo mi smo spremni. Kad je novi u pitanju, Mik može početi sutra. Imate jednu neobičnu suradnju, moram priznati, odnosno za Mik više i nije toliko neobična suradnja, ali je nova recimo za ovo vaše područje, zajedno Crikvenica i Novi. Pa možda u neka druga vremena bi to bila neobična suradnja. Danas je to ipak malo drugačije i grad Crikvenica i grad Novi Vinodolski sudjeluju i surađuju na puno projekata, dalje u pitanju turizam, dalje u pitanju gospodarstvo, pa evo odlučili smo da surađujemo i kad su u pitanju melodije Istre i Kvarnera i Novi grad Crikvenica njeguju naš primorski melos, njeguju Čakavštinu, pa je bio red da se i mi i oni vratimo po Novom Miku. Znači, izmjenjivat ćete se u domaćinstvu ove godine, 2019. Mik u Novome, 2020. već znate... U Crikvenici. Kakoj ruža si procvala, kakoj biser s kraja svita, ta lipota tvoja traje, kad pasivaš vrime staje, pa te gleda zola oka, a ča dugo mi ostaje. Sanja te samo more, neki drugi za te i rojen. A ja ribar vam braceli, mriže slažen palingani, moj život od soli sore, obećati niš ne more, samo srce greze ruke, na bajolu puno muke, fortuna likva bareta, krpan dani više leta.
Iznad ušća suhe Ričine stoji Novi Vinodolski, grad Frankopana, grad koji još od 1288. godine sam sebi sudi. Te godine Novi, zahvaljujući Vinodolskom zakonu, dobio i prvi pisani zapis o svom postojanju. Ni njemu, ni njegovim stanovnicima, kaže povijest, nimalo nije bilo lako. Osim raznih vojni koje su ga htjele pokoriti, od Turaka preko Mlečana do Napoleonove vojske, Novi je uspio preživjeti i epidemiju kuge, pa kolere, razorni potres, orkansku buru i višegodišnju glad. Izgradnjom ceste prema Ogulinu, Novi Vinodolski kreće uzlaznom putanjom koja traje do današnjih dana. Nekad nadaleko poznat po vrsnim kirijašima i vrijednim težacima, danas grad u kojem cvjetaju i plava i zelena njiva. Grad turizma, grad kulture i dakako grad prvog hrvatskog bana pučanina, Ivana Mažuranića. 10 let nije bilo Mika va novome, pa mi onda gradonačelniče se nameće pitanje ča je novoga va novone? Jako puno toga. Vjerojatno je premalo vremena da ja se to nabrojim, ali ipak ono najvažnije. Mi smo lani proslavili 140 let turizma i 730 let Vinodolskog zakona, pa ću krenuti od turizma, ipak je to osnovna djelatnost Vanovon. Dobili smo 2 marine sa 400 vezova ukupno, adaptirani hotel Lišanj, na 4 zvjezdice, u planu su izgradnja 2 nova hotela, uređujemo plaže na 2 lokacije, čitav niz događanja za naše turiste u pred i posezoni i glavnoj sezoni. Priprema se aglomeracija, sustav odvodnje otpadnih voda koji će biti preduvjet za daljnji razvoj Novoga, pogotovo u turističkom smislu. I još jedna stvar da su naši, kad je turizam u pitanju, najljepši deli Novoga, to je od hotela Lišanj do porta ili nazad, prostorni plan u zona T1, kad je more priti samo hotel od 4 zvezdice na više, i da nam pride jedan od 200 sob, bili bi jako zadovoljni. I kad bi riješili ovo priobalje, onda pomalo idemo prema zaleđu, jer naše zaleđa je ogromno. Mi imamo 262 kvadratna kilometra površine, graničimo sa Ogulinom i onda su ti resursi u zaleđu stvarno veliki potencijal za daljnji razvoj. I to je jedna od prednosti ovoga kraja. Niste orijentirani samo moru, niste orijentirani ono klasičnoj ponudi more i sunce, nego morate ulagati, morate brinuti i o onima u zaleđu. To je naša prednost, samo ju treba pametno iskoristiti i staviti u funkciju čim prije. Ja se nadam da će to vrlo brzo biti i da će Novi postati jedna poželjna turistička top destinacija. Daj, digni sidro, neka me tamo si, kamo bi hotel i pusti na što ju piše, da ti manje, možda više, samo neka more tu je, neka tvoje, se dobro je dok se naviga, se dobro je dok se naviga, daj digni sidro, neka me tamo si, kamo bi hotel i pusti na što ju piše, da ti manje, možda više, samo neka more tu je, neka tvoje, se dobro je dok se naviga, se dobro je dok se naviga. Ajča! Već 140 godina Novi je utočište mnogima koji traže odmor za dušu i tijelo. Skromni su bili njegovi turistički počeci, no dobar glas daleko se čuje, pa je Novi vrlo brzo izborio mjesto na vrhu turističke karte Hrvatske. Jer ono što Novi može ponuditi, rijetko koji grad na Jadranu ima. Osim bogate povijesne priče, prelijepog starog grada, uređenih plaža i kupališta, Novi ima itekako razrađenu strategiju razvoja turizma, gospodarske grane od koje mnogi Novljani žive. Čime to sve Novi Vinodolski privlači turiste iz cijeloga svijeta, upitat ću prvoga čovjeka turističke zajednice, gospodina Vladimira Butkovića. Dobar dan. Pa vidite, Novi Vinodolski
je istinsko pravo turističko mjesto koje ima tu sreću da uz ovaj obalni dio ima bogato i zaobalje. Prema tome mi smo kombinacija maritimnog dijela u smislu ponude, isto tako i kontinentalnog. Što se tiče ovog morskog dijela, naravno smo ponosni na naše plaže, na naše hotele koji su sad je plove pomalo prema 5 zvjezdica. Tu su dvije marine, tu je otočić San Marino, je mogućnost održavanja vjenčanja u zadnje vrijeme, znači jedna potpuno nova ponuda. Da kažem, u srednjem dijelu je bogata ponuda autohtonih vina sa naglaskom na žlahtini, a kad se penjemo prema brdima, biciklističke staze, šetnice, planinarske staze, ali ono što je nekako posebnost našeg kontinentalnog dijela, to je ponuda nebeskih labirinata, poznate oči Vinodola. Prema tome, ko god želi uživati u suncu i moru može, ali ko se želi baviti rekreacijom, imamo ponudu i za to. Ne koristite samo ono što vam je priroda dala, nego smišljate i masu manifestacija, kao da vam sve to skupa nije dosta. Pa tako je, pogotovo u zadnjih godinu, dvije naglasak dajemo na gastronomske manifestacije, zahvaljujući jednoj našoj specifičnosti. Naime, tijekom praktički cijele zime imali smo čak 8 restorana otvorenih, rijetko koje primorsko mjesto se može s njim pohvaliti, a uz to radimo jednu kombinaciju sa manifestacijama. Naravno, naglasak je tijekom glavne turističke sezone, kada imamo dosta poznatih manifestacija, nabrojit ću samo neke, to je poznati ljetni karneval, Ružica Vinodola, ali velim, dosta manifestacija gradimo na gastroponudi. Jedna od bitnijih su Novljanski gušti, to je svojevrstan završetak turističke sezone, druga polovica 9. mjeseca. Prema tome, kad kažem da u 2 mjeseca imamo preko 100-tinjak organiziranih evenata, naravno ne sve u organizaciji turističke zajednice, tu su i Centar za kulturu, tu su razne udruge, ali kad sve to spojimo, mislim da festivali klasične glazbe, mislim da za svakog ono tko želi može nešto naći u Novom Vinodolskom. Znači nisu sva događanja za publiku, za široku publiku, nešto je za užu, ali s njim smo zapravo i ponosni. Zaigrajmo kolo od 3 dana, sve u slavu starih Frankopana. Ja sam rojen va onomu kraju, kad i bura i more kantaju, a ljudi jedni druge znaju, kad iz zvona crikve kampanaju. A divojke kako morske vile, zlatnih lasi kako ptiči glasi, lipih lica kako srne stasi, svaki cvitak lipi kraj naš krasi. A u kolu ružica je mila, najlipija je od svih 12 krila. Zlato moje, šipka si svila, ružo moja, bili moja bila. Za sve one koji žele upoznati prošlost grada Novog Vinodolskog, nezaobilazno mjesto je njegov Narodni muzej i galerija. O samo djeliću onog što taj prostor nudi posjetitelju popričali smo s Đurđicom Krišković, ravnateljicom i kustosicom muzeja. Đurđice, gdje smo mi ovo sada? Mi smo u jednoj od prostorija našeg muzeja koji je inače osnovan 1951. godine, a ovim prostorima Frankopanskog kaštela u centru našeg grada nalazimo se od 1972. godine. Na ovom drugom katu, osim naše gradske vijećnice i prostora u koji ima bogatu sadašnjost, obzirom da se tamo sastaje i gradska vlada i održavaju zanimljivi sastanci, to je i prostor otprilike gdje je donesen poznati Vinodolski zakon 6. siječnja 1288. godine. Osim te naše gradske vijećnice, tu je i prostor muzeja, odnosno stalni postav,
koji je evo u ovom obliku sada već negdje od 1998. godine. Naš muzej ima 8 zanimljivih zbirki, različitih sadržaja, znači od arheoloških do numizmatičke zbirke porodice Mažuranić, etno. Upravo evo u sobi smo gdje smo izložili dio našeg etno postava. A grad Novi Vinodolski ima jako dugu i zanimljivu prošlost, na nju smo jako ponosni. Puno toga uspjeli smo sačuvati do danas, a zahvaljujući osnivaču našeg muzeja, gospodinu Juriju Potočnjaku, inače prosvjetnom djelatniku, rano spoznali važnost sakupljanja tih predmeta i 1949. započeli i evo do danas sačuvali čitav niz zanimljivih dokaza o toj našoj prošlosti. Kad pričamo o Novome, ne možemo izbjeći turizam, pa me sad zanima koliko zapravo te turiste koji dolaze kod vas zanima ovako nešto, jer i meni kao domaćemu čini se da je jako puno toga za vidjeti. Koliko turiste to zanima? Turisti vole pogledat, ali najčešće ono vrijeme kad nismo konkurencija plaži, suncu i bogatim terasama, zabavnim sadržajima koji su u gradu. Najčešći i najveći posjetitelji muzeja su najčešće učenici, srednjoškolci, osnovnoškolci ili studenti koji u svojim školskim programima obrađuju ovaj dio naše prošlosti, jer tu imamo Vinodolski zakon, Glagoljicu, Frankopane. Ovdje su nam porodica Mažuranić, znači ban Ivan Mažuranić i cijela ta jedna porodica koja je obilježila 19. stoljeće. Tu je bogata ova baština vezana za narodne običaje, obzirom da je to nematerijalno kulturno dobro Republike Hrvatske, a normalno je turističko mjesto evo već više od 140 godina. Jedna jedina i neponovljiva Žlahtina Toljanić, gospoja među žlahtinama. Oduvijek su Novljani bili cijenjeni težaci. Oduvijek su se žile ovog prelijepog grada ispreplitale s onim što su ih puštali trsi okolnih vinograda. Novi je grad vina, u današnjici onih vrhunskih, a sve zahvaljujući tradiciji, ali i Vukovarcima koji su, bježeći od agresora, novi dom našli upravo u nekadašnjoj vinorodnoj dolini. U Pavlomiru, vinogradarskom i vinarskom raju, Novljansko zaleđe pak, raj je za sve one koji traže smiraj, koji traže idilu i koji znaju slušati tišinu i živjeti u skladu s prirodom. Gornji i donji Zagon, Ledenice, Bater, Breze, Krmpote i još mnoštvo malih mjestašca pričaju neku drugu novljansku priču. Zapravo, pričaju bajku. Novi Vinodolski ima brojne čuvare baštine. Jedan od njih svakako je i katedra Čakavskog sabora Novljansko kolo. O radu katedre i projektima kojima čuvaju identitet grada, ali i prenose tradiciju na buduće generacije, popričat ćemo s njezinim predsjednikom, gospodinom Miljenkom Žanićem. Zahvaljujući katedri Novljansko kolo, mi smo uspjeli okupiti od dječjeg uzrasta iz osnovne škole, na tome delamo intenzivno već 24 godine, do najstarijih. Kad se katedra osnovala, bili su samo krug pivačih od kola. Znači oni ki pivaju o kolu i kolo kao najvažniji dio običaja. Onda smo osnovali krug književnika, čakavskih književni krug čakavskih pjesnika, pa smo onda osnovali krug Mesopustarsko društvo, pa smo onda osnovali krug za zaštitu kulturne baštine,
pa krug malo kolo, to su ovi čakavčići mali i mesopustari i oni koji štuju običaj iz osnovne škole i iz vrtića. Tako da je katedra Novljansko kolo u stvari najmnogoljudnija, najmnogobrojnija udruga Novon i brine o svim segmentima običaja. Pogotovo smo ponosni što smo pred 7 let uspjeli napraviti da su novljanski mesopustni običaji postali nematerijalno kulturno dobro Republike Hrvatske i onda se masovnost još povećala. I širimo običaj na polje kulture. Onda vam je sigurno i drago da je jedan običaj koji je na jedno 10 let bil zamrlo u Novemu se opet vraća, a to je Mik. Ja sam malo prije u šali rekao da bi ja više volio da se zove Mih nego Mik. Mih onda, melodije Istre i Hrvatskog Primorja. Da se zove melodije Istre i Hrvatskog Primorja, jer mi jesmo Hrvatsko Primorje, međutim mi štujemo Mik i jako nam je drago da se vraća van Novi. Ja sam svaki put pomogao oko izrade pozornice, oko priprema i tako dalje i nadam se da će i ove godine to biti jedna velika zabava. Moja je nona nigda uvijek znala pravit, bolje je kad god malo vodi u usta stavi. Drvene jakule nastat niše gavo, a pokarace niše gavo, a te zdravo. A vidite, nu, kora me i navilo mesto za ika, lopatu u usta stavilo i još ću se poplest. Od silni besed, ma bolje bi mi bilo da zamučim sled. A vidite, nu, kora me i navilo mesto za ika, lopatu u usta stavilo i još ću se poplest. Od silni besed, ma bolje bi mi bilo da zamučim sled. Za ika, lopatu usta stavilo i još ću se poplest. Od silnih besed, ma bolje bi mi bilo da zamučim sled. A vidite, nu, kora me i navilo mesto za ika, lopatu usta stavilo i još ću se poplest. Od silnih besed, ma bolje bi mi bilo da zamučim sled. Ovog će lipnja Mikovci pjevati Novom Vinodolskom, ali već iduće vraćaju se Crikvenici. Tamo su prvi put zapjevali daleke 1968. godine, a posljednji 1978. Računica kaže da se nisu družili pune 42 godine. Za ponovni susret zaslužan je dogovor gradova Crikvenice i Novog o naizmjeničnom domaćinstvu festivala, čime stanovnici ovih gradova, kao i bližeg im susjedstva, imaju svake godine festival. 41 godinu čekala je Crikvenica Mik i morat će pričekati još jednu, jer su se Mik i Novi dogovorili da će skupa dijeliti domaćinstvo. Gradonačelnik Crikvenice Damir Rukavina, jeste tužni što ćete morati ove godine kod suseda poći gledati Mik? Ne, ni vam daleko, ni dugo. Radostan sam, mi imamo dobro susjedske odnose. A eto, 41 godinu smo čekali, pa ćemo se strpiti još jednu godinu. Međutim, niste bili bez Mika na neki način, ni vi osobno, Damire, kao gradonačelnik Crikvenica, ja vjerujem i mnogi Crikveničani dolazili su tu negdje u okolicu. Pa, meni je Mik na neki način posebno drag, jer on upravo njeguje onaj čakavski izražaj, čakavštinu. Koliko mi je Mik drag i prirasto srcu, govori, na primjer, činjenica da sam odlazil na finale i u Gračišće, u Istru. Znači, nije mi bilo teško potegnuti taj jedan put. Puno turista ovdje je, puno stranih jezika, međutim, vi se svejedno trudite, dakle, a i ovo je dokaz, sačuvati ovo vaše, ovo domaće. Pa mi jesmo čakavska sredina, prema tome to moramo i njegovati. Crikvenica već na prvi pogled odaje dojam mjesta u kojem bi mnogi željeli živjeti. O njezinim ljepotama i posebnostima govori činjenica da Crikvenica ljeti ima bar 3 puta više stanovnika nego zimi. Ne stanuje turizam u Crikvenici od jučer. Razvija se on na ovom području još od kraja 19. stoljeća. Primjerice,
Crikvenica je svoj prvi hotel imala već 1894. godine kad je izgrađena Terapija. Početkom 20. stoljeća proglašena je klimatskim lječilištem, a danas je grad u kojem je uistinu gušt ljetovati, ali i živjeti. Crikvenica je visoko razvijen turistički kraj, međutim vi ne stajete, vi se i dalje širite, vi i dalje radite. Do kuda, kad, kako i kada? Nije još Crikvenica visoko razvijen turistički kraj, ona će tek biti. Ali eto, imamo sreću da nam je našu najveću firmu kupili mirovinski fondovi koji već ulažu u to, podižu kvalitete smještajnih kapaciteta, uređuje nam se hotel Miramare koji će ubrzo biti hotel sa 5 zvjezdica, planira se u Selcima raditi hotel, pa tu u centru i to sve hoteli visokih kategorija. Znači to je na neki način garancija produžetka sezone, obzirom da turizam je grana ta koja traje dosta kratko. Znači nama je cilj upravo tu sezonu produžiti. A mi ko grad pratimo ih na one načine na koje možemo, a to je uređenje plažnih prostora. Evo, upravo smo zaključili posao sa jednom firmom koja će uređivati plažni prostor u Jadranovu. Pred građevinskom dozvolom smo za uređenje plažnog prostora između Crikvenice Dramlja pa Crikvenice Selce. Onda će imati Crikvenica jednu pravu vizuru, pa eto projektiramo isto tako jednu garažu zatvorenu sa zatvorenim bazenom, koja će isto tako na neki način služiti u funkciji turizma i u produženju turističke sezone. Kad govorimo o povećanju broja gostiju koji će doći, pa samim time i proširenje turističke sezone i po tome ste poznati, po brojnim događanjima koja su u srcu turističke sezone, ali ih širite sve više. Crikvenica postaje hrvatska šahovska meka, je li tako? Je. Imamo bogat turistički program u sezoni, ali sad isto tako realiziramo jedan veliki projekat šahovski, znači gdje nam je u biti cilj što više mladih uključiti u šah i evo uređujemo i šahovsku plažu gdje za nekih malo manje od 2 mjeseca doće nam, evo to sa onako ponosom hoću istaknuti da ljudi znaju i gledatelji da znaju da će nam doći za 2 mjeseca cirka na tu plažu, znači prvih 10 svjetskih poznatih igrača sa rating liste na čelu sa svjetskim prvakom i legendarnim Garijem Kasparovom. Onda treba biti u Crikvenici, sad smo 5, znači u 7. mjesecu ili tako za 2 Obavezno. mjeseca. Kažete jako puno dice da je u toj šahovskoj školi, inače percipiramo djecu kao mlade osobe koje su stalno po mobitelima, po aplikacijama, dakle uspjeli ste ih zaintrigirati za tu staru vještinu? Eto, mene je osobno čak to i iznenadilo na jedan ugodan način, jer toliki je interes djece da skoro pa nemamo toliko kapaciteta da sve to prihvatimo, ali sigurno ćemo raditi na tome jer to je višestruko korisno. Onda ćemo vidjeti puno djece vjerojatno u publici kada MIK iduće godine bude ovdje u Crikvenici, jer djeca očito drže do tradicije u ovome kraju. Hoćemo sigurno i Miku se jako raduje. I tako, s noge na nogu, s teme na temu i kartulina iz Novoga i Crikvenice bi ispisana. Gradonačelniče, ostalo vam je samo pozvati svoje sugrađane, Crikveničane i sve one koji žele doći. Hvala lipa, evo pozivam stvarno sve ljude dobre volje, sve ljubitelje istarskog, odnosno primorskog melosa i čakavske pisme da nam se pridruže 20. lipnja na 9 večer tu na Frankopanskom trgu na večeri Melodije Istre i Kvarnera. Kamika
priko